Prošli tjedan je ukupno kripto tržište raslo 9,5%, s 1,66 trilijuna dolara na početku tjedna do 1,82 trilijuna dolara na kraju tjedna. Na ukupnom tržištu bikovi su uspjeli obraniti ključnu razinu od 1,67 trilijuna dolara te pomaknuti tržište izvan granica padajućeg kanala. Ukupno kripto tržište i dalje igra ping pong unutar dviju ključnih razina 1,67 trilijuna i 1,96 trilijuna dolara, a to je područje koje kontroliraju medvjedi. Dnevna borba se odvija unutar granica trokuta i tek izlaskom van granica trokuta te probojem iznad 1,96 trilijuna dolara možemo očekivati rast do iduće ključne razine 2,07 trilijuna dolara. Bitcoin već tjednima ne uspjeva probiti ključnu razinu od 42.500 dolara, te i dalje igra ping pong između dvije razine. Tek probojem te razine možemo očekivati rast do 44.500 dolara. I tu indeks straha i pohlepe pokazuje smanjeni strah i zabrinutost investitora u odnosu na prethodni tjedan. Oporavak Bitcoina možemo očekivati tek probojem iznad 46.200 dolara. S obzirom da je Bitcoin još uvijek na području pod kontrolom medvjeda, znači da možemo očekivati i daljnje pokušaje spuštanja cijene na 37.700 i 36.300 dolara. I Ether igra ping pong unutar dvije razine od 2.500 do 3.050 dolara, te se također nalazi na području koje još uvijek kontroliraju medvjede. Na dnevnoj razini borba se odvija unutar trokuta. Probojem iznad 3050 dolara možemo očekivati rast cijene do 3250 dolara. Nasuprot tome, medvjedi će ponovo pokušati spustiti cijenu do 2550 dolara. Dakle i dalje se na svim područjima kripto kreće unutar dvije razine pod kontrolom medvjeda i ovakva situacija može potrajati još mjesecima. Avalanš je decentralizirani sustav otvorenog koda koji se temelji na pametnim ugovorima i omogućava izgradnju vlastite financijske imovine, DeFi aplikacija kao i igara temeljenih na NFT-u. Korisnici mogu stvarati vlastiti skup pravila za pokretanje javne i privatne blockchain mreže, a ujedno mogu komunicirati s različitim mrežama i aplikacijama. Zovu ga i internet financija. Avalanche je prva platforma sposobna dovršiti transakcije u manje od sekunde i može obraditi do 5000 transakcija u sekundi temeljenih na sustavu tri blokčena. Mreža Avalanche osigurava decentralizaciju, nadogradivost i sigurnost, a programeri mogu jednostavno prenijeti aplikacije s mreže Ethereum na Avalanche. Stoga će to biti jedna od sigurnosnih mreža za Ethereum prilikom prelaska na ETH 2.0. AVAX je matični token ekosustava Avalanche te središnji dio sustava upravljanja. AVAX se može uložiti za glasanje i koristi se za plaćanje na mreži. AVAX će imati ponudu od 720 milijuna tokena, a trenutno je na desetom mjestu po tržišnoj kapitalizaciji s ukupnom vrijednošću blizu 19 milijardi američkih dolara. Ja sam Tomislav Kamenečki. Ja sam Filip Hognec. A mi smo FIMA Plus.